Dobar vam dan u novoj emisiji Gradska skica portala Volim Ivanić. Današnji gost nam je župnik župe Svetog Petra Apostola Ivanić-Grad, velečasni Branko Koretić. Dobrodošli u emisiju. Evo, znam da svima nam je navrh glave već te korone, potresa, nažalost, koji je još i veće tragove možda ostavio. Kako je u vašoj župi ovaj duhovni dio, ali i ovaj materijalni? Je li to povezano jedno s drugim? Da, evo, hvala lijepo na pozivu, lijepi pozdrav vama, pozdrav svim vašim gledateljima. Pa vidite, korona je učinila svoje na svim područjima, svim segmentima društva, utječe na pojedinca, na skupine, na zajednicu, tako i našu vjersku zajednicu u župi. Mi smo se morali tu prilagoditi s obzirom na epidemiološke mjere, s obzirom na tu pandemiju koja može učiniti puno loših stvari, iako individualno utječe na svakog čovjeka, na njegovo zdravlje i tako. Što se tiče same korone, mi ovdje svakako kao vjernici molimo se dragom Bogu svakodnevno i nastavili smo taj vjerski život, odnosno svoje obaveze koje imamo i službu, a to je Sveta misa, i tu najviše vapimo Bogu da neka nas sačuva, ne samo nas, nego cijelu našu domovinu, ali isto tako i ljudski rod. Cijeli ljudski rod, tako je, sve ljude na ovome svijetu, jer to je stvarno globalno i vidimo da su tu stariji ili oni koji su krhkog zdravlja vrlo osjetljivi, odnosno ugrožena skupina, i zato molimo posebno za njih. A ja bi to odmah povezao sa godinom djedova i baka koju je naš biskup Vlado proglasio prošle godine 2020. na hodočašću Mariji Bistrici. Do sada 26. srpnja ta godina djedova i baka nekako nam želi dozvati u svijest da mislimo upravo na te starije. Oni ne moraju biti bolesni, ali ova pandemija s obzirom na njihove godine sigurno da ih ugrožava i da su jedna skupina o kojoj treba posebno voditi računa. Ranjiva skupina, da. Tako. Da. Kako ste se to prilagodili? Znam da se ova suvremena sredstva koristite, da mise mogu biti i preko interneta. Pa mi smo opremili našu crkvu sa web kamerom koju onda možemo prenositi svete mise. Mi smo povećali broj svetih misa u našoj crkvi da može sudjelovati po manjim skupinama više vjernika. Prenosimo mise putem obiteljskog radija Ivanić, Orija, svake nedjelje u 9:30, u 11 sati putem Facebooka, u 8 sati putem web stranice naše župe, tako i 17 sati i 19 sati. Stvarno živimo u 21. stoljeću, mislim, predobro je ovo zvuči. Pa je. Mislim, u datim okolnostima, naravno, kako se čovjek može snaći. Misa nije samo nešto što se gleda, nego nešto u čemu se sudjeluje i sigurno da svi koji volimo sport, iako smo ikad bili na jednoj utakmici, osjetili smo taj žar posebnosti, prisutnosti na utakmici, iako putem televizije možda vidimo preciznije, konkretnije i više puta, da. Ali sport ili utakmica ili nešto živi događaj se ne može uspoređivati niti sa Svetom misom koja je otajstvo. Iako je čovjek doista spriječen i ako osjeća ugrozu, sigurno da onda i to pomaže da se sabere, da svoje misli usmjeri prema dobrom i dragom Bogu, koji nas prati, nije nas ostavio ni u ovim teškim vremenima. Lijepo je vidjeti zapravo ljude izvan crkve, ne samo u samoj crkvi, znam da je tamo ograničen broj ljudi, ali kako isto tako vjernički stoje ispred. Mi imamo te mjere koje jesu unutar samog prostora, a vani, ipak su ljudi na zraku. Naši župljani se pridržavaju što se tiče i higijene, dezinfekcije ruku. Mi za svakog događaja u crkvi imamo ekipu koja dezinficira klupe, prostor, pod. Dezinficiraju se ruke na ulasku u crkvu, nose se redovito maske. Bože moj, vidimo da u bolnicu prodre korona i to zahvati ljude koji nisu došli s koronom. Pa onda, kad bi se i ovdje dogodilo, a Bogu hvala do sada nije, godinu dana je od početka te pandemije, odnosno onog gdje smo ušli u lockdown svojevrsni, ali mi nemamo širenje zaraze iz crkve. I sigurno da vani ljudi prate i imali smo mise koliko su nam god vremenske prilike dozvoljavale, van naše crkve, odnosno pred samom crkvom, i to je bilo lijepo vidjeti u parku i djecu i roditelje s kolicima, s malom djecom i zajedno, jer smo nekako preporučili da se obitelj drži zajedno. Žive dakle u kući zajedno, pa onda može i na misi biti zajedno ili u jednoj klupi, ne moraju držati distancu, ili u prostoru ako smo vani, i uskoro ćemo ponovo krenuti sa tim misama vani.
Hvala vam ovo što ste rekli, zapravo o Ivaniću govorimo, da su ljudi toliko prilagodljivi i zapravo poslušni. Svaki put ih hvalimo, jer mi baš nismo ovdje bili nekako područje koje je previše stradalo. Tu i tamo čak smo dosta dugo smo bili praktično na nuli što se ticalo. Pa, osjeća se kod ljudi odgovornost. Doista se osjeća i vidi se. Vidi se da se poštivaju te mjere, jel? Vidi se po broju da nema tu velike, kao što ste rekli, velikog broja zaraženih. Da. Iako ljudi putuju u Zagreb, putuju vlakom, putuju autima, više njih iz različitih kućanstava ili kako se već snalaze. I Bogu hvala, evo, dobro je da imaju tu jednu svijest i koliko čujem i prema svojim starim ukućanima, nekako paze da nikad se ne zna, možemo biti asimptomatični kao što sam ja bio, ne, možemo prenijeti na druge, ali Bogu hvala da na vrijeme to se uoči ili da se distanciramo, odnosno izoliramo. Evo taj potres 29.12. Znam da sam se zatekao među prvima kako je vlasnik i glavni i odgovorni u portalu Volim Ivanić tražio fotografiranje. Nažalost, bio sam šokiran jer sam mislio da ću možda biti onako nešto, da zapravo neće ništa biti. Prvo sam to mislio, ali ipak se dojavilo da su popucali zidovi, da je palo nešto dole iz žbuke. Kakva je situacija i kako je sa obnovom? Naša crkva je stradala u potresu i prije. Znači 70. godina, pa 80. je došlo do pukotine tamo kod strane škole, muzeja i vidi se kod prozora izvana kako je ta pukotina gore od krovišta dole skroz do temelja. I iznutra se vidjela jedna kao crta, ona se proširila 22.3. Znači kad je bio prvi potres, mi smo i tada stradali u tom potresu. Kuća župna je isto popucala, zidovi su popucali, sleglo se tlo. Samostan gdje su časne, odvojio se, ima evo skoro 2 cm, dio koji je kasnije nadograđen, pukotinu. Isto tako u crkvi 22.3. je bilo dosta pukotina, ali nije bila ona da bismo morali, da bismo morali napustiti taj prostor, toliko oštećena. 29.12. sam bio sa vjernicima u crkvi. Kako prema ovoj pandemiji sam procijenio sa svojim suradnicima da bi bilo dobro da blagoslov obitelji ne ide po onom običajenom rasporedu od kuće do kuće i tako, već smo dali ljudima mogućnost da jedan predstavnik obitelji dođe u našu crkvu i da tu bude pred presvetim, blagoslov s presvetim i da molimo za tu obitelj ili te obitelji. Znači po 25 osoba. Isto tako, to je 25 predstavnika tih obitelji. I tako se našlo toliki broj ljudi u vremenu, znači koji smo imali do 25 minuta taj protokol, jel baš u toj minuti još jedne tišine. 4 minute bila sabranost i molitva za svoju obitelj. To je fascinantno kako ljudi kad su usredotočeni na svoje i u vjeri kako su smireni. Potres nas se zatekao. To je bilo i djece, ministranata. Nije bilo paničnosti, nego vrlo razborito. Iako je prašina, dimilo se, padalo je, znajte, ljudi su razborito izašli van. Nije da su oni otišli tako smireno, ali razborito. Statičari su procijenili, iako smo dobili žutu naljepnicu, da nije ugrožena crkva, da bi se ona urušila. Pukotine su takove da one još imaju uporište i evo imali smo 3 ekipe statičara i gospodina Atalića sam zvao koji vodi tu ekipu, tu je bio gospodin Mario Todorić koji je onda isto procijenio i vidio da ta pukotina ne ide prema prstenu gore na svodu, već da ide na uporište na ove zidove, ali svakako moramo ići prema toj sanaciji. Mi smo već od onog prvog potresa pokrenuli, iako već godinu dana prije toga smo ušli u sustav Ministarstva kulture obnove crkve. Već 2 godine sam kandidirao, aplicirao na natječaj koji je ministarstvo raspisalo. Mi smo pripremili dokumentaciju, do sada je isplaćeno preko 300.000 kuna. Samo ta dokumentacija, to je hrpa papira, to je hrpa ljudi koji na tome, stručnjaka koji na tome rade. I sada ovaj zadnji smo napravili elaborat u 7. mjesecu, da bismo onda ga nadopunili sa ovim potresom poslije 29.12. i ušli smo u fond solidarnosti Europske unije za kulturne objekte koji imaju svoju klasifikaciju za sufinanciranje. Znači ove godine krenuti obnova? Tako je. Natječaj je
otvoren za to, svi oni koji su stradali, kojima je to omogućeno, koji imaju za to, mi smo dobili čak i pohvalu iz Ministarstva kulture kako smo dobro i kvalitetno pripremili sadržajno taj elaborat. Imamo dobru ekipu koja na tome radi, dobar jedan arhitektonski ured, tako da Bogu hvala na tome. Evo, sada moramo još uploadati nekoliko tih dokumenata. Imamo cjelokupni troškovnik koliko bi to koštalo. U kontaktu smo sa konzervatorskim zavodom. To je onako dosta papira, dosta hodanja, dosta priče. Kako vi predviđate da bi moglo to završiti kompletno? Taj fond solidarnosti ima rok 18 mjeseci. On je otvoren krajem siječnja. Čini mi se, sad ne znam točno datum. Krajem siječnja i znači 18 mjeseci kako on traje. Dakle, unutar svega toga mi bi trebali sada uskoro krenuti i tu smo u kontaktu sa ministarstvom, tu smo u kontaktu sa Geodetskim fakultetom koji je poslao svoje stručnjake. Mi sada očekujemo tešku skelu zato što sama crkva nije toliko oštećena, ali su tu freske. To je skupocjena obnova i tu treba sanirati na sa konzervatorima. To tako je. Drugo, stradao je objekt do crkve koji se naslanja na crkvu, a to je sakristija. Sakristija ima 2 kata, prizemno i još 2 gore do potkrovlja i ti stropovi su napukli, ispukli iz greda su ispale cigle koje smo odmah po potresu, još je prašina bila, pozvao sam naše ljude, građevinarce tu iz grada. Oni su došli, okupila se ekipa, tu 5-6 osoba, vratili smo te cigle, stavili smo te štehere, poduprli te svodove, odmah sam kontaktirao arhitekticu što učiniti, ona kontaktirala statičare, poslikao sam ta oštećena mjesta, poslao joj i ona mi je točno značila gdje bi trebali podupriti, ali i naši ljudi su to znali i odraditi i oni su sami to predlagali da se to učini. Da to nismo učinili, nama bi se ta 2 kata srušila. Evo. I to govore svi, to sad stoji na tim šteherima. Kako će biti budućnost svega toga, ne bih htio reći, ali čini se da ćemo morati rušiti i stavljati drugi svod, jer više nećemo moći raditi taj kupuločasti, već možda ravni. Ali evo, to je ono. Ali dobro, evo, sve pod kontrolom što se toga tiče. Recite, ipak je i Sisak, Petrinja, Glina su stradali. Pomoć iz Ivanić grada i iz vaše župe. Kako ste to realizirali? Pa vidite, prvo, svi smo bili konsolidirani sa tim ljudima i bili smo nekako zatečeni razmjerom potresa od 20 i par sekundi. Život ne da je stao, nego 1 sekundu su ljudi proživljavali vječnost, a kamoli 22 i sigurno da su tu različite ugroze. Ono prvo što vidimo da je to porušeno, pa smo svi uskočili u pomoć. Nevjerojatno koliko volontera se uključilo, koliko pomoći je odmah stizalo, istog dana, istog trena, tako i naš grad Ivanić, zahvaljujući i do gradonačelniku, našem gradonačelniku Javoru, isto tako i do gradonačelniku Tomislavu i drugima koji su pokrenuli akciju, skupljalo se u gradu i namirnica i garderobe da bi se ljudima moglo odmah koliko toliko pripomoći. Mi smo ovdje pokrenuli akciju volontera i iz ureda Lukrecija Špoljar koja radi kod mene u uredu je odmah otišla u Petrinju gdje je u župi Preobraženja u crkvi, to je novograđena crkva, ustanovio se Caritas i gdje sve ono što više nije moglo stizati ili prihvaćati se u Sisku ili na drugim mjestima što se Caritasa tiče stizalo je tamo. Iz naše župe i grada bilo je preko 250 volontera. Isto tako iz Kloštra Ivanića. Tu su ljudi stvarno sa srcem pomagali, sistematizirali su prikupljanje i ne samo to, nego odmah se išlo po terenu. Tu je široka akcija bila ljudi koji su alpinisti, ljudi koji su navijači iz Imotskog dolazili, iz Splita, iz te okolice, Makarske, navijači Torcide, navijači Dinama, zajedno. Tu više nije bilo borbe i fajta, već srce koje je proradilo za jednu stvar, a to je pomoći ugroženoj osobi. I tako se puno toga pomoglo. Naš grad je prikupljao i naša župa je prikupljala i financijska sredstva uz sve ono što su već ljudi osobno dali obiteljima koje poznaju ili uplatili na Crveni križ ili u fond solidarnosti koji je išao
preko Caritasa. Naš biskup je poslao dopis da evo prikupljamo po župama, tako to ide u crkvi, i onda to se proslijedilo ili u Caritas Sisačke biskupije ili u samu biskupiju. Jer mi smo do sada skupili oko 63.000 kuna koje smo proslijedili u biskupiju. Isto tako prikupili smo mnoga druga sredstva, ali ja sam tu i povjerenik za brak i obitelj u Sisačkoj biskupiji i vidio sam da je tu puno ljudi i znamo kako krize djeluju. Ako malo razmišljamo o drugim iskustvima ratova i našeg rata, da kad su ljudi u žaru borbe niti ne primjećuju koliko budu ugroženi i oštećeni. I u svemu tome se dogodilo to da evo sam htio pokrenuti u dogovoru sa našim biskupom Vladom pruženje psihološke, psihoterapeutske i duhovne pomoći. Tu je Ministarstvo socijalne skrbi, tu su psiholozi preko Crvenog križa, tu je županija odradila svoje, tu su razni gradovi animirali psihologe, tu su bolnice iz Popovače, iz Zagreba, Vrapča i ostalih došli kako bi pružili ljudima pomoć. I to je gašenje požara. Ja sam htio pokrenuti u našoj biskupiji nešto što će dugoročno pratiti te obitelji i čovjeka. To nije samo pružanje pomoći vjernicima katoličke vjeroispovijesti, nego svim ljudima kojima je pomoć potrebna. Tu smo pokrenuli tu pastoralnu skrb, gdje imamo mobilni tim svećenika, gdje ima oko 12 svećenika koji obilaze ta područja, gdje se mogu javiti, gdje se može preusmjeriti. Imamo tu koordinatoricu, gospođu Maju Jakšić, koja je specijalizirani psihoterapeut za djelovanje u kriznim situacijama. Ona je doktorant iz Splita preko doktora Josipa Bošnjakovića, svećenika, profesora na Katoličkom sveučilištu u Zagrebu i Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu i Osijeku, koji je i predsjednik udruge Hrvatskog društva bračnog i obiteljskog savjetovališta i budući da se znamo, razgovarali smo o tome pa smo pokrenuli tu koordiniranu jednu akciju pružanja pomoći gdje prvih 5 mjeseci do 25.6. evo sufinancira taj projekt Caritas biskupije Linz iz Austrije, a baš sam jučer poslao u Ameriku, u Washington na biskupsku konferenciju Amerike ili Američku biskupsku konferenciju, da bi oni od tada pa nadalje još sljedećih godinu dana sufinancirali taj projekt. Koliko naši ljudi zapravo iz Ivanić grada ili okolice, ovog područja gdje ste sada, koliko oni traže pomoć što se tiče isključivo ove psihološke? Pa vidite, to su vam osjetljive i teme i tako. Ljudi se nekad i srame i boje zatražiti pomoć, a osjećaju da im je teško. I toga smo svjesni. Zato smo išli dakle, na jednu široku obujam govora o tome što se dogodilo, kako se nositi sa tim nekim stvarima, simptome stresa, kriza ili anksioznosti i svega. Tako, sve to skupa znademo već što je, pa se o tome načelno govori. A onda se ljudi, imamo 2 broja koja su tu puštena, isto tako na koje ljudi mogu nazvati, imamo plakate, imamo evo puno toga i sad još više dolazimo sa konkretnim skupinama. Tu su udruga slijepih, na primjer. Tu su volonteri koji traže pomoć. Znate, oni su se nagledali svega. Jel? Ti ljudi koji su bili hrabri, čuli smo na početku, Bogu hvala, svi smo živi i to je velika stvar, to je velika spoznaja i to je dobro. Ali kad se stvar smiri, kao što se smiruje, jel, onda dolazi taj val teškoća. Nažalost, evo, jučer se ubio jedan, odnosno u nedjelju se ubio jedan branitelj u Petrinji. Tu želimo biti prisutni da se zna da smo tu i da se takve stvari ne događaju. Znajte. Što se tiče našega grada, također, ljudi su uznemireni, jer vidimo da sama korona je unijela jedan nemir i treba se suočiti s njime da bi stekli mir. Baš se treba suočiti. Treba razumski tome pristupiti i treba logički tome pristupiti. Drugo, potres je došao niotkuda. Zadesio nas se u raznim okolnostima, ali je probudio u ljudima svijest i brige i nemoći za članove svoje obitelji, najviše za djecu. Roditelji su bili van dohvata svoje djece ili djeca van dohvata svojih roditelja. I sigurno da je to pogodilo mnoge. Ta nesigurnost, ta svijest da smo krhki, ne možemo ju zanemariti. Ali moramo znati da je naša snaga u nečem drugom, da naša prolaznost je onakva. I
to treba okrenuti u ono pozitivno gledanje da vidimo kakav je naš život, kako mi život živimo. I iz toga možemo izaći jači, samo ako se suočimo na ispravan način. I tu možemo biti, budućnost nam može biti bolje nego što smo imali. Kad kažemo da se trebamo vratiti na normalno, gledajte, o tome bi trebalo jednu emisiju napraviti. Jedna posebna emisija. Evo, hvala vam veličasni, ovo je bilo odlično. Nadam se da smo malo i ohrabrili ljude koji će gledati, da vide ipak šta se sve izdogađalo i na našem području. Zapravo nismo mi sad otok nekakvi posebni, nego se držimo i Siska i ovo svega. Sve nam je to preblizu. Hvala vam još jedan puta. Pa ja bi još tu spomenuo, ako imamo dovoljno vremena. Vidite, puno volontera je dolazilo ovdje kod nas. Naš grad se pokazao u našoj biskupiji i na području razrušenom potresom kao grad sa velikim srcem. I zašto? Zato već od prvog dana, evo, naš gradonačelnik, gospodin Javor i gradska uprava su donijeli odluku da žele smjestiti ovdje ljude koji su stradali u potresu. Nisu ispočetka ljudi rado napuštali svoja ognjišta, kako tako, htjeli su biti, nisu ni znali što se sve dogodilo, ne? I htjeli su ostati tamo, pa makar i pod vedrim nebom, a nije baš bilo ugodno vrijeme tih dana. Međutim, evo, grad je otvorio đački dom na raspolaganje, hotel Krosko koji zovemo, u suradnji sa INOM i Kroskom. Grad je to sufinancirao. Mi smo imali preko 1520 noćenja u 2 mjeseca, u siječnju i veljači, upravo u tom takozvanom hotelu Krosko, i gdje su dolazili volonteri iz Imotskog, Makarske, Korčule, Splita, Osijeka, Slavonskog Broda, znači koji su bili jako udaljeni, koji su nakon radnog vremena dolazili ovdje petkom. Smjestili smo ih u sam Ivanić grad i odlazili su na ta područja. Tu su i bili volonteri Studentskog katoličkog centra iz Osijeka, isto tako i Splita, i oni su išli od sela do sela, od kuće do kuće, popisivali te ljude, popisivali njihove potrebe, ne ljude, i vidjeli što im treba. I tako se organizirali da se direktno, konkretnom čovjeku ta pomoć pružala. Ako je nekome trebalo peć za drva, onda se nabavila peć za drva, nekome peć na pelete. I evo, tako smo kanalizirali i preko naše Caritasa i preko drugih ljudi, a evo sada i preko Caritasa drugih biskupija pokušavamo, evo, konkretno obitelji sa više djece pripomoći. Neka obitelj, mi želimo pomoći obitelji, pratiti ih sa 400-500 kuna mjesečno koji imaju 4 ili 5 djece. I mi smo te obitelji spojili. Evo, to je velika stvar, to su velike, ali ovo je posebno za pohvaliti upravo naš grad, da toliko su pustili ljude koliko su im pomogli i na taj način, evo, doista zna se za Ivanić grad ne samo u Hrvatskoj, nego i puno šire, jer tu je 2 mjeseca svaki vikend dolazio sa svojim studentima iz Osijeka pater Ike Mandurić, popularni Isusovac koji je pokrenuo krunicu Hrvata cijeloga svijeta. To vam je subotom, svake subote u 2 sata, oko 7-8 tisuća Hrvata širom svijeta, svih kontinenata povezano u molitvi krunice. Krunica ima 5 desetki, gotovo iz Sidneja, iz Washingtona, iz nekih mjesta, negdje je noć, negdje je jutro, negdje je dan, sa svih strana. I govori se o Banovini, govori se o Ivanić gradu koji je pružao među ostalima tako veliko srce drugima, prihvaćao, ali i pomagao. Evo, to je velika stvar. I jedna optimistička varijanta, evo, nažalost, takva je situacija i pokazalo se to veliko srce, to veliko hrvatsko srce. Nadam se kao vječiti optimist da ćemo ovako jednog dana razgovarati da će doći 1500 turista u Ivanić grad. Kad se ovo sve smiri, kad se vratimo u normalu na kako smo bili do sada naviknuti, pa se nadam da ćemo, evo, i uspjeti i ovakve respektabilne brojeve postići i s noćenjima kao onim ljudima koji žele doći i vidjeti taj Ivanić grad. Pa mislim da je Ivanić grad otkriće mnogim tim ljudima sa juga i sa sjevera Hrvatske. Ivanić grad je preblizu Zagrebu i obično se prođe pored njega. Pojede ga taj veliki grad. Tako su komentirali, sada vide tu lijepu šetnicu. Sada vide da taj grad ima dušu. Iznenađeni su, nisu ti volonteri šetali ovuda, ali navečer bi došli oko 9-10. Evo, ja sam zahvalan svima i voditeljima Kroska, našem gradonačelniku prvenstveno koji je vodio da se to može osigurati, omogućiti, đačkome domu, isto svima onima jer je tu bila osigurana i hrana, koji su na bilo koji način pomogli.
onima koji su pomoć pružali. Iako je tu bilo i nekoliko obitelji koje su ostale bez doma pa su bile smještene ovdje kod nas u Ivanić Gradu. Veliko je to srce i vidite, ja kao vjernik prvenstveno, a onda kao svećenik, dušobrižnik, ja osjećam tu nadu i ne da sam vječiti optimist, već osjećam tu pozitivnost, osjećam Boga. Bog je to dobro i koje će učiniti to dobro. I ako samo znademo prepoznati znakove vremena i u ovom vremenu znati prepoznati dobro koje se događa i puno je stradalo ljudi, ali isto tako ljudi su prvu terapiju dobili od čovjeka koje je Bog potaknuo, bili vjernici ili nevjernici. Ja to gledam drugačije i svi su pokazali ljudskost, srce, dobrotu, požrtvovnost. Nisu mislili na sebe. Ti volonteri su ostali često puta i gladni, znajte, i ne zato što im nitko nije pružio, nego su se toliko dali. I to je jedan događaj koji je pokazao da naš narod itekako može puno bolje i da je pred njim velika budućnost. Kao što ste rekli, uvijek složni smo i u ratu i evo i u takvim nezgodnim situacijama. Moramo i u miru. Katastrofa i tako se nadamo da će tako biti u miru kad se sve primiri. Hvala vam lijepo na ovome razgovoru. Ovo je bio velečasni Branko Koretić. Pratite nas na društvenim mrežama, Facebooku, YouTubeu, na portalu Volim Ivanić i 01 portalu. Do neke nove zgode, lijepi pozdrav.